krenemo na našu zajedničku, ne rekao bih, njegovu putovanju, utiču samo jednu kraću molitvu Bogu. Dragi naš nebeski Oče, Bože, pun milosti, ljubavi, dobrote, hvala ti za ovaj divan dan. Hvala ti za mir i slobodu što smo mogli doći ponovno u tvoj dom molitve u svetom subotnim danu da proslavimo tebe i tvoje ime. Hvala ti, dragi Isuse, uvijek iznova za tvoju predragoćenu žrtvu na križu Golgote, kojom si nas otkupio i spasio darovanom život vječno. Hvala ti za duha tvoga svetoga, za kojeg te molimo da nas vodi kroz ovo proučavanje, da proslavimo tvoje ime, a da bude nam blagoslov nama i našim bližnjima. Molimo Oče i zahvaljujemo ti na svemu u imenu Isusovom. Amen. Pri kraju prve strofe ove predivne pjesme pjevali smo borbi tak će biti kraj. Je li život borba? Pa je. Sjećam se jednog starijeg čovjeka, umro je već, pokojni, Jozu mu bilo ime. Njegova životna poštapalica je bila život je borba. Ja kao... Onako često sam slušao te njegove riječi kad bi razgovarao sa mojom mamom, no nisam razumio, život je borba. I zapamtio sam pokojnog Jozu sa tim riječima, život je borba. Kaže ova pjesma, borbi tad će biti kraj. Je li borba laka? Je li borba ugodna? Nije. Nije, jel? Niti je laka, niti je ugodna. Čim kažemo riječ borba, u borbi svašta može biti. Ranjenih, poginulih, osakaćenih, tužnih, razočaranih, rastjeranih. Podsjeća nas na rat, na nevolje, patnje, stradanja. U borbi i u borbama puno je i suza, i plača, i boli. Kad ste posljednji put plakali? Kad plačemo? Kad plačemo? Obično plačemo, jel da, kad je teško, kad smo tužni, kad ostanemo bez milih i dragih, kad je netko umro, otišao negdje daleko, kad smo doživjeli obiteljsku tragediju ili ne znam već. Međutim, to su suze koje su proizvod tuge i boli, jel da? Međutim, postoje li druge životne situacije kad plačemo? Postoje li suze radosnice, jel da? Postoje, jako zanimljivo. Kako je Bog u nas usadio te nekakve mehanizme da plačemo, rekao bih, iz krajnosti jednih emocija u krajnost drugih emocija. I onda ćete nerijetko vidjeti da, ne znam, na vjenčanju svoje kćerke, sina, plaču roditelji. Ali obično, tko lakše plače? Da li žene ili muškarci? Tko lakše plače? Žene, jel da? Jel se slažete? Zašto žene lakše plaču? I lakše izražavaju svoje emocije. Znate, mi živimo u kulturi gdje se zapravo muškost, jakost muškarca mjeri sa time da muškarci ne plaču, jel tako? Jer ako plačete, vi zapravo na određeni način pokazujete slabost. Jel da? Jel se slažete muški? Kad ste vi zadnji put plakali? Dajde da vidim nekoga. Ko je plakao sinoć? Zašto, brate, reci? Aha. Znači, zbog teškoće života sinoć si plakao. Je li ovo pošteno? Josipe, izvoli. Aha. Hvala lijepa, to su znači bile suze radosnice, imali smo suze kao proizvod tuge, ili imamo još nekoga koji je nedavno plakao? Izvoli, brate. Je, je.
Znate, ja se nekad borim ovdje sa propovjedaonice kad me svladaju emocije da ne zaplačem i onda se borim. Znate kad sam ja zadnji put plakao? Prošle subote nakon što se završilo bogoslužje. Ovdje sam sjeo u prvu klupu i svladale me emocije. I sjeo sam onako i krenuše same suze. Znate, bura različitih emocija. Je li nas sramota priznati da smo plakali? Je li nas sramota vidjeti da plačemo? Da nas netko vidi da plače? Nekad da, nekad ne. Jel'a? Zavisi kakvi smo ljudi. Pročitat ću nešto. Neki dan sam, ne pratim redovito, slučajno sam pogledao malo, doktor Oz, reći ću nešto poslije vezano za ono što je doktor Oz rekao. Međutim, rekli smo, žene puno lakše plaću, emotivnije su, lakše izražavaju svoje emocije. Međutim, gledajte, sad kad je riječ o nama muškarcima, kaže muškarac koji plače, zanimljivo, je hrabar. Uobičajeno se na suze gleda kao na znak slabosti, posebno kod muškaraca. Zbog kulturoloških i odgojnih razloga muškarcima se uvijek branilo plakati, osim u situacijama velike tuge, zbog smrti bliske osobe ili pak kad je riječ o nekom uzbudljivom i važnom događaju, kao što je sportska pobjeda. Nažalost, u današnje vrijeme još se pravim muškarcima smatra samo onaj koji nikada ne plače. No istina je posve drugačija. Svjesno plakanje je upravo oblik hrabrosti jer pokazuje da je osoba sposobna kontrolirati i iskazati vlastite emocije, a ne biti ukočena i suspregnuta. Bog nas je stvorio sa emocijama. Naravno, kao što je u redu plakati suze radosnice, a u redu je plakati kad imate tugu, kad vas sladoje emocije. Jeste li ikad razmišljali zašto je između ostalog životni vijek muškaraca uglavnom kraći od životnog vijeka žena? Tako je. Zato što muškarci susprežu svoje emocije. Znate, kad vi kupite, ne izražavate, jer vas je sramota, to je izraz slabosti, već ne znam što, kulturološki nije prihvaćeno, i nerijetko takve nakupljene emocije mogu izazvati i bolesti različite, a u konačnici onda imamo i kraći životni vijek. I onda sad dolazim do onoga što doktor Oz reče jedan dan u svojoj emisiji, da kao posljedicu toga muškarci puno češće i brže umiru zbog recimo srčanog infarkta, moždanog udara itd. To su emocije. Nemojte se muškarci sramiti plakati. Plačite. Suze radosnice i kad nisu. Ovih dana, kažem, ponovno ne pratim, ali nekad upalim TV, olimpijada u Tokiju. Skok motkom u vis. Ne znam uopće, ja se sjećam davno, Sergeja Bubke. Sergej Bubka, koji je bio ono svjetski rekorder u muškoj konkurenciji, u ženskoj nemam pojma. Ovih dana jedna Amerikanka, mlada djevojka, koja uopće nije bila favorit. I ona je ostvarila najveću visinu kad je preskočila. Apsolutno nije nitko računao na nju. Čini mi se jedna Njemica je zapravo bila favoritkinja, ali nije ostvarila rezultat za zlatnu medalju. Da ste samo vidjeli kako ta djevojka plače, kamera je fokusira, stalno ona plače, ne može vjerovati, znate. Ne može vjerovati, emocije su je tako svladale. I sad će pokušati oboriti svoj rekord, a nije uspjela ni skočiti. I kaže reporter, naravno kaže, pod utjecajem emocija, ona je jednostavno skršena, slomljena, da nije niti uspjela pokušati srušiti svoj rekord. Isus kao muškarac, je li on plakao? Znate, kad Bog stvara čovjeka, on ga stvara kao cjelovito biće i daje nam emocije, daje nam i suze.
Je li Isus plakao? Sjećate li se i jednog slučaja kad je Isus plakao? Tako je. Evo, sad ćemo pročitati jedan od tekstova, znači upravo ovaj spomenuti, znači kad je umro Lazar. Čitat ćemo iz Ivanovog evanđelja 11. poglavlje od 17. do 36. retka. Nećemo cijeli ovaj izvještaj, znamo, jel da, kad je Isus bio ovoga sa svojim učenicima, dolazi do njih vijest da je Lazar umro i čitamo od, dakle, Ivan 11, 17 do 36. Kaže ovako biblijski tekst. A kad Isus dođe, ustanovi da Lazar već 4 dana leži u grobu. Betanija bijaše blizu Jeruzalema otprilike 15 stadija. Mnogi židovi bijahu došli k Mariji, Marti i Mariji da ih tješe zbog brata njihova. Marta čim ču da dolazi Isus, iziđe mu u susret, dok Marija ostade u kući. Marta reče Isusu, gospodine, da si bio ovdje, ne bi bio umro moj brat. Ali sada znam da će ti Bog dati sve što god zatražiš od njega. Uskrsnut će brat tvoj, odgovorio Isus. Znam da će uskrsnuti, odvrati mu Marta, o uskrsnuću u posljednji dan. Ja sam uskrsnuće i život, reče joj Isus. Tko vjeruje u mene, ako i umre, živjet će. Tko god živi i vjeruje u me, sigurno neće nigda umrijeti. Vjeruješ li ovo? Da, gospodine, ja tvrdo vjerujem da si ti Mesija, sin Božji koji je došao na svijet. Kad to reče, oda i zovnu sestru Mariju. Učitelj je ovdje, reče joj tiho. I zove te. Čim ona to ču, brzo se diže i ode k njemu. Isus ne bijaše još ušao u selo, već je i dalje bio u onome mjestu gdje ga susrete Marta. A židovi koji bijahu s Marijom u kući i koji su je tješili, kad vidješe da se ona brzo diže i iziđe, pođoše za njom, uvjereni da ide na grob plakati. A Marija kad dođe tamo gdje bijaše Isus i kad ga opazi, pade mu pred noge pa mu reče, gospodine, da si bio ovdje, ne bi bio umro, brat moj. Kad je opazi gdje plače i gdje plaču židovi koji su došli s njom, Isus se potrese u duši, uzbudi se i zapita, gdje ste ga položili? Gospodine, rekoše mu, dođi pa ćeš vidjeti. Isus proplaka. Na to židovi koji su govorili, gledaj kako ga je ljubio, neki od njih ipak rekoše, zar nije ovaj koji je slijepcu otvorio oči, mogao učiniti da Lazar ne umre. Isus se opet potrese u sebi, te se uputi na grob što bijaše rupa u špilji na kojoj je ležao kamen. I ovdje ćemo stati. Nećemo dalje čitati biblijski tekst. Znamo da Isus zapravo uskršava Lazara. Ali ovdje vidimo da ljudi u ovom tekstu plaču. Marta, Marija, ljudi koji su tu plaču, očigledno Lazar još nije bio čovjek za umrijeti, ali i da je bio. I kad je starija osoba u pitanju, uvijek nam je žao. Uvijek nam je žao. Ali ovdje plače Isus, potrese se u duhu. Kaže, okupljeni židovi rekoše, vidi kako ga je ljubio. Plače zbog toga. Jel mislite da Isus zbog toga plakao? Zbog čega je Isus plakao? Tako je. Tako je. Isus je znao da će on uskrsnuti Lazara. Ne plaće on zbog tuge za Lazarom. Ali on plaće zbog mnoštva koje je okupljeno tu, kojima ni ovo čudo Lazarovog uskrsnuća neće biti dovoljno da povjeruju u njega. Zamislite katastrofe. Znate, mnogi ljudi misle, da mi je vidjeti čudo, ja bi vjerovao. Čudo samo po sebi nije jamstvo da će neko vjerovati. Mnogi od ovdje nazočnih ljudi koji su vidjeli čudo Lazarovog uskrsnuća, nažalost nisu povjerovali u Isusa. To je katastrofa. To je katastrofa. Isus plače upravo zbog njih. Zbog njihovih tvrdih srca, zbog njihove nevjere. Idemo dalje kroz još jedan biblijski tekst. Nalazimo ga zapisanog u Lukinom evanđelju, 23. poglavlje. Čitat ćemo od 26. do 31. retka. Dakle, Luka, 23. poglavlje, od 26. do 31. retka.
ovo izvještaj u Isusovom križnom putu i kaže tekst ovako. Dok su ga vodili, uhvatiše nekoga Šimuna Cirenca koji je dolazio iz polja, te na njega staviše križ da ga nosi za Isusom. Za njim išlo mnoštvo naroda i žena koje plakahu i naricahu za njim. Isus se okrenu prema njima, te reče, kćeri Jeruzalemske, ne plačite nada mnom, nego nad sobom plačite i nad djecom svojom. Jer evo dolazi vrijeme kada će se reći blago nerotkinjima, blago utrobama koje nisu rađale i sisama koje nisu dojile. Tada će se dovikivati gorama, padnite na nas, a brežuljcima prekrijte nas. Ako se dakle tako radi sa zelenim drvetom, što će biti sa suhim? Zamislite ovu scenu, zamislite da ste tu ili da gledate film. Isus toliko izmučen, 30-godišnjak, malo stariji, ne može od tolike muke i svega onoga što je proživio, ne može nositi sam križ. Nailazi čovjek iz polja, Šimun Cirenac, i on mu pomaže. Žene iskazuju svu svoju bol i emocije kad vide tako mladića u punoj snazi, tako iscrpljenog, izmučenog, koji jedva hoda, tetura se, s čiji leđa, ramena, ruku, nogu, curi krv, jer je bičevan, na tako svirep način. Curi mu znoj, zamislite oči, ne znam li ste nekad, vjerojatno ste bili nekad tako oznojeni. Ja znam kad sam igrao nogomet, kad je vruće, strašno, Nikola, ti si isto, znam da si igrao nogomet, svi vi koji volite nogomet ili bilo koju igru, znate, kad je vruće, trčite, oznojite se, pa ne možete izbrisati znoj koliko vam onda ide u oči, gotovo da ne vidite. A zamislite Isusa, kako mučna scena. U filmu Pasija, sjećate se kako je to Mel Gibson onako filmski prikazao. I žene u takvoj boli plaću i nariču. Znate, još moramo imati u vidu ovu kulturu na Bliskom istoku. Znate, bile su žene profesionalne narikače koje su pravile dramu. Jednostavno je to kao nekakav scenski ili dramaturški prikaz bio. I jedna takva atmosfera, plač, naricanje, jauk. A što Isus kaže njima? Žene, nemojte vi plakati nada mnom, nego vi plačite nad sobom, nad svojom djecom, nad svojom sudbinom. I sad pazite što kaže Isus dalje. Kaže, ne plačite nada mnom, nego nad sobom plačite i nad djecom svojom. Jer evo dolazi vrijeme kada će reći blago nerotkinjima, blago utrobama koje nisu rađale i sisama koje nisu dojile, tada će se dovikivati gorama, padnite na nas s brežuljcima, prekrijte nas, ako se dakle tako radi sa zelenim drvetom, što će biti sa suhim? Na što Isus njima ukazuje? Na ono što će doći na Jeruzalem. 70. godine nove ere, vi se sjećate što se dogodilo. Je li netko možda zna podatak? Koliko je te godine ubijeno Židova? Kad je bila opsada Jeruzalema i sjećate se Masade, jedini preživjeli koji su bili, dakle, povukli su se dolje na Masadu, nedaleko od Mrtvog mora, to je bila jedna uzvišica koja jednostavno bilo joj nemoguće osvojiti. I onda kad je rimska vojska potpomognuta sa zarobljenicima židovskim počela izgrađivati nasip i put da bi se uopće popeli na tu uzvisinu, onda gore na Masadi su Židovi preostali izvršili masovno samoubojstvo. Kad su došli rimski vojnici gore, nitko živ nije bio. Znate koliko je tada ubijeno Židova? Strašan podatak. Preko 900 tisuća. Preko 900 tisuća. Preživjelo ih je svega oko 100 tisuća. Znate što je to? Ovo je podatak o kojem Isus govori. Ovo je zapravo ispunjenje između ostalog, uključujući drugi svjetski rat, kad Pilat pita židovski narod koga hoćete da vam pustim, Barabu ili Isusa, a oni kažu pusti Barabu, a njega razapni. Krv njegova na nas i na djecu našu.
Nažalost, to proročanstvo se ispunjava već 70. godine nove ere, da bi se još drastičnije ispunilo tijekom drugog svjetskog rata, kroz holokaust i sve ono što je proživio izraelski židovski narod. Strašne stvari. Isus zna o čemu govori, on kaže blago nerotkinjama, blago ženama koje nisu dojile svoju djecu, jer će to biti strašan dan. Rimljani i rimska vojska u spomen na ovu bitku, kolosalnu za njih, jer židovi su uvijek bili izvor nemira. Jedna od konstantnih rimskih provincija gdje je bio nemir je bila Palestina, područje Palestine i Izraela. I znači, rimski vojskovođa Tit, u spomen na ovu bitku, dakle, izgradili su slavoluk u Rimu. I dan danas je taj slavoluk. Znate, zanimljiv je jedan podatak, evo da ga ponovim, vjerojatno ga znate. Židovi diljem svijeta, koji su živjeli u Rimu, nikada nisu prošli ispod tog slavoluka. Zbog prisjećanja na tako strašan događaj. I znate kad su organizirano prošli? Tek po završetku drugog svjetskog rata, to jest kad je službeno priznata država Izrael. Tada su se organizirali i prošli su ispod tog slavoluka. Znači, u židovskoj nacionalnoj svijesti je to strašan događaj i bolan događaj. Plač, jauk, bol. Ali Isus kaže, ne plačite nada mnom i nad mojom sudbinom. Zašto Isus ovo govori? Zato što je pun suosjećanja, pun sućuti i pun ljubavi. I sad gledajte zapravo što je stvarna prava ljubav. Kad vama netko nanosi bol, kad vas neko muči, ponižava, pati, šiba, bura života na bilo koji način, znate što je prava ljubav? Da vi u toj svojoj boli od svojih suza ne da ne vidite sebe, nego nemojte upasti u opasnost da ne vidite drugoga. Znate? Isus gleda druge. Isus kaže, nemojte vi plakati nada mnom. Plačite vi nad sobom. Nije meni lako. Ja sam samo čovjek. Ne zaboravimo da je Isus sve ove boli koje je pretrpio na križu i bičevanje i mučenje i psihičku, fizičku, mentalnu i duhovnu bol pretrpio isključivo samo kao čovjek. Jer Isus je svoje božanske moći koristio jedino kad su bile potrebe drugih u pitanju. Nikad kad je on bio sam. Nikada. I sad gledajte, dolazimo do nečega što je veličanstveno. Kad je najveća bol, kad je najveća patnja, kad je naše najveće osobno stradanje, nemojmo sažaljevati sami sebe. Nemojmo plakati nad sobom i nad svojom sudbinom. Ako Kristov duh boravi u nama, znate nad kime ćemo mi plakati? Nad onima koji ne znaju što čine. Isus kaže, oprosti im oče jer ne znaju što čine. I sad gledajte, dolazimo do 1. Korinčanima 13. poglavlje. Znate što tamo piše? Jel znam? Hvalospjev ljubavi. I gledajte sada, kad bih ljudske i anđelske jezike govorio, a ljubavi ne bih imao, bio bih mjed što ječi ili cimbal što zveči. Kad bih imao dar proricanja i znao sve tajne i sve znanje, kad bih imao puninu vjere, tako da bih brda premještao, a ljubavi ne bih imao, bio bih ništa. Kad bih na hranu siromasima razdao sve svoje imanje, kad bih tijelo svoje predao da se sažeže, a ljubavi ne bih imao, ništa mi koristilo ne bi. Ljubav je strpljiva. Ljubav je dobrostiva, ljubav ne zavidi, ne hvasta se, ne oholi se, nije nepristojna, ne traži svoje, ne razražuje se, zaboravlja i prašta zlo, ne raduje se nepravdi, a raduje se istini, sve ispričava, sve vjeruje, sve mu se nada, sve podnosi. Ljubav nigda ne prestaje, proroštva, ona će iščeznuti, jezici, oni će umuknuti, znanje, ono će nestati. Jer nesavršeno je naše znanje i nesavršeno naše proricanje. Kada dođe što je savršeno, iščeznut će što je nesavršeno.
Kad sam bio dijete, govorio sam kao dijete, mislio kao dijete, sudio kao dijete. Kad sam postao zreo čovjek, odbacio sam što je djetinje. Sad vidimo ogledalu nejasno, a onda ćemo licem u lice. Sad ne savršeno poznajem, a onda ću savršeno spoznati, kao što sam spoznat. Sada ostaje vjera, ufanje i ljubav, to troje, ali najveća među njima ljubav. Hej, draga sestre moje, draga moja braćo. Lako je nama govoriti o ljubavi kad je sve dobro. Jel da? Kažu, u Bosni ima jedan izraz, taman. Znate što znači taman? Kad je sve po taman. Kad je sve po mjeri. Kad sve poprilično dobro ide. Ali kad ne ide, kad nije po mjeri, kad iskočimo iz uobičajenih životnih tračnica, e onda će se vidjeti gdje je ljubav, gdje je strpljenje, gdje je dobrota. Šta će onda prevladati u mom srcu, u mom biću? Hoće li ogorčenost, nezadovoljstvo, mržnja, neprijateljstvo, samo sažaljevanje samoga sebe? Ili, pazite što sad kaže Pavao, kad sam bio dijete, govorio sam kao dijete, mislio kao dijete, sudio kao dijete, ali kad postaduh zreo čovjek, odbacio sam što je djetinje. Koliko smo mi zreli ljudi? Koliko smo mi zreli kršćani? Koliko? Veliko je to pitanje. Ovih dana čitam genijalnu knjigu, autor je Josh McDowell. Naslov knjige Tajna ljubavi. Odmah da vam kažem, Josh McDowell nije adventist, ali kršćanin, mislim da je baptist. Nevjerojatna knjiga. Nevjerojatna knjiga, naravno, biblijski utemeljena. Ok, on će spomenuti na par mjesta nedjelju, u redu, kad govori o odlasku u crkvu i tako dalje, ali to je jedino što, ajde, nije biblijski. I sad on kad govori o stvarnoj pravoj ljubavi, znate što on kaže? U kontekstu bezuvjetne ljubavi. Kaže, nema, bolje ću te, jer. Pa onda već iza toga jer i nešto je onako malo uvjetno. Ili volje ću te onda ako. On kaže, ne. Nego u ljubavi daj bez jer, bez ako. Daj bezuvjetno. Ma znamo mi to teoretski, jel da? Ali što može pobijediti ono što nije dobro? Da ne kažem ono što je zlo. Samo bezuvjetna ljubav. Je li lako davati bezuvjetnu ljubav? Je li lako? Nije. Ne možemo davati bezuvjetnu ljubav bez puno suza. Bez puno boli. Ne možemo. Znate? Ali, sad ću se vratiti na Davida kojeg sam spomenuo malo u našoj biblijskoj pouci. Znamo koju gnusobu je David počinio. Kad Bog pita Davida, hoćeš li da te pustim u ruke čovjeku ili da ti ja sudim? Za koga se David odlučuje? Za Boga. Zašto? Znao je šta je čovjek u stanju učiniti čovjeku. I onda gledajte, kad David razumije Božju ljubav i prepušta se i kaje se zbog onog što je učinio strašno, možete misliti koliko je David suza prolio i ostaje bez sina i šta je sve prošao zbog svog slobodnog izbora i pogrešnog slobodnog izbora, pogrešne upotrebe slobodne volje. I kad David razumije Božju ljubav, apsolutno bezuvjetno, što mislite, je li on mogao napisati ovakve psalme koje čitamo da nije to sve prošao? To je nemoguće. Što mislite, je li kralj Salomon mogao napisati sve ono što je napisano u knjizi mudrosti da nije prošao to kroz što je sve prošao?
To je nemoguće. Znate? Dragi moje sestre, draga moja braća, ne znamo, nitko od nas ne zna što će nam sutra donijeti život. Nitko ne zna. Ali, nemojmo nikad iz vida izgubiti Božju savršenu, apsolutnu, bezuvjetnu ljubav. I možda najveće nevolje kroz koje prolazimo, možda će nam biti nama i našim bližnjima i ljudima koji su oko nas za najveći blagoslov. Ne znam. Naše je samo da se prepustimo Duhu Svetom. Da budemo vođeni. Bez obzira koliko suza, brate, ćeš isplakati. Koliko ću ja suza isplakati. Bilo tko od nas. Bez obzira na to. Znate što kaže 23. psalam? Dolinom sjena smrtnog, kad bi prošao i prolazim, znam da si ti sa mnom. Tvoj štap, palica, tvoja utjeha su meni. I sad kad dolazimo do Duha Svetoga, gledajte u Galaćanima poslanice 5. poglavlje, čitat ću od 22. do 26. retka. Poslanica Galaćanima 5. 22. do 26. Sakrila mi se negdje poslanice Galaćanima. Evo ga, znači, 5. poglavlje, od 22. do 26. retka. Znamo ove biblijske tekstove, ali gledajte, slušajte što kaže. Da kako, vi ste, braćo, k slobodi pozvani. Samo neka ta sloboda ne bude pobuda tijelu, nego s ljubavlju služite jedan drugome. Jer je sav zakon ispunjen jednom jedinom zapovjedi. Ljubi bližnjega svoga kao samoga sebe. Ako jedan drugoga grizete ili izjedate, pazite da se međusobno ne istrijebite. A veli vam, živite po duhu, pa sigurno nećete udovoljavati požudi tijela. Jer tijelo žudi protiv duha, a duh protiv tijela, da to dvoje se međusobno protivi. Oprostite, ja sam malo unaprijed čitao, ali čitam od 22. do pročitat ću zapravo od 22. do 26. ja sam unaprijed bio čitao, znači ovako kaže od 22. retka. Naprotiv, plod su duha, ljubav, radost, mir, strpljivost, blagost, dobrota, vjernost, krotkost, uzdržljivost. Protiv ovih ne postoji zakon. Oni koji pripadaju Kristu Isusu razapeli su svoje tijelo s njegovim strastima i požudama. Ako imamo život po duhu, slijedimo duha, ne težimo za taštom slavom, ne izazivajmo jedan drugoga, ne zavidimo jedan drugom. Znači, što su plod duha? Na prvom mjestu kaže, gledajte, ljubav. Šta je suština ljubavi prema Bibliji, prema Isusovim riječima? Reci, draže. Kaže Isus, sav zakon i proroci su sadržani u čemu? Ljubi gospodina Boga svoga, svim srcem svojim, svom pameću, a bližnjeg kao samog sebe. Nama je puno lakše voljeti i ljubiti imaginarnog Boga s kojim nemamo problema. S Bogom mi nemamo problema. Bog nam daje i kišu, i sunce, i hranu, i sve. Ali s kim imamo problema? Pa s našim bližnjima. S kime najviše? Pa s onim koji su nam najbliži. E, je li njih lako voljeti i ljubiti ako nisu po našoj volji ili kako mi mislimo da bi trebali biti? Je li lako? Nije. Jel da? I zato ovdje kaže, plod su duha, prvo ljubav. Boga svim srcem, a bližnjeg kao samog sebe. I onda zatim ide i kaže radost. Pa kad si u nevolji, znam,
pa nećeš na sahrani se smijati i pjevati. Ok, pjevat ćeš pjesme koje su prigodne. Nećeš u bolnici kad odeš u posjetu, naravno bit ćeš, ali nemoj da te nadvlada tuga i kad ti teško. Raduj se i u nevolji. Kaže Pavao, radujte se u Gospodu uvijek. Znači, radost. I onda kaže dalje, mir. Dolazimo do one naše biblijske pouke. Mir. Ako je meni izvor mira Bog, Isus Krist, pa šta će mi onda biti izvor nemira? Nisam supermen i nitko od nas nije supermen. Ali ako Isus Krist, moje sidro, utočište mog života, šta će me nadvladati da imam nemir? Šta će me nadvladati? Kaže Pavao, pogibao, smrt, šta? Šta će me rastaviti od ljubavi Božije? Anđeo, poglavarstva, ništa kaže. Ništa me neće rastaviti od ljubavi Božije. I dalje kaže ovako, mir, strpljivost. Strpljivost, blagost, dobrota, vjernost, krotkost, uzdržljivost. I onda kaže, protiv ovih nema zakona. Nema zakona protiv ovih. Ima li zakona protiv držanja subote? Ima. Jel'a? Ali protiv ovih nema zakona. Zašto ovo govorim? Govorim da slučajno ne upadnemo u zamku. Ja sam subotom u crkvi, to je to. A u mom srcu i životu, jel imam ovo? E, to je drugo pitanje. Naravno da je potrebno jedno i drugo. Ali šta ćemo sa ljudima koji nikad nisu čuli za subotu, a imaju ovo? Naravno, sud je samo Boži. Drage moje sestre, draga moja braćo, dragi prijatelj Božje riječi, je li vam poznato da ako nikada netko nije plakao na zemlji, da će doći vrijeme da će jednog dana svi plakati? Je li vam poznato? Znate kad će to biti? Budite glasni. Kod Isusovog dolaska, tako je. Ja ću za kraj pročitati biblijski tekst zapisan u Matejevom evanđelju, 24. poglavlje, 30. redak, kaže ovako. Matej 24, 30. Kaže ovako biblijski tekst. Tada će se ukazati na nebesima znak, sin čovječi. Tada će proplakati sva plemena na zemlji i vidjet će sina čovječega gdje dolazi na oblacima nebeskim s velikom moći i slavom. Tada će proplakati sva plemena na zemlji i vidjet će sina čovječega gdje dolazi na oblacima i sa velikom slavom. Dragi moji, ključno i osnovno pitanje ako živi dočekamo dolazak Spasitelja Isusa Krista je ovo. Moje suze tada i vaše suze tada će biti ili suze radosnice ili suze straha, tuge i očaja. To je ključno pitanje. Znate kada će biti suze radosnice? Znate kada će biti? Ako ovo malo prije što smo čitali u Galaćanima, ako u mome životu bude vladala ljubav, milost, strpljenje, blagost, dobrota, onda će biti suze radosnice. Ali ako u mome srcu, u mome životu, u mome biću ne bude ovo, onda će biti suze očaja, straha, suze nečega što će, znate, kaže biblijski tekst, tražit će da se gore sruče na njih jer će biti tako strašan dan. Neka nam dobri Bog pomogne da Duh Sveti nas preoblikuje kad nam je najteže u životu, da se ne prepustimo tuzi, očaju, boli i nevolji.
Da se cijelim svojim srcem, cijelim svojim bićem molimo, kao što se Isus molio za ove žene, za one koji nam možda nanose bol, a možda nisu svjesni toga. Kao što je Isus rekao s križa, oprosti im oče jer ne znaju što to čine. Ako to znamo učiniti blago, strpljivo, ljubazno i s ljubavlju. I onda se molimo da Duh Sveti djeluje na tu osobu. Jedino ljubav bezuvjetna može pobijediti i poraziti zlo, a to je Isus pokazao svojim životom i na križu Golgote. Amen. Dragi naš nebeski oče, nažalost živimo na grešnoj zemlji. Svakodnevno smo izloženi različitim borbama. Borimo se svako od nas sa velikim izazovima, nekad većim, nekad manjim, velika su iskušenja. Nažalost, živimo u kraljevstvu zloga. Živimo u kraljevstvu onoga koji je uzurpirao tvoje kraljevstvo, već gore na nebu se pobunio protiv tebe i ovdje na zemlji čini ono što čini. Ali nebeski oče, pomozi nam Duhom Tvojim svetim da budemo u cijelosti svjesni te borbe. Hvala Ti, dragi Isuse, što si Ti dragovoljno odlučio doći ovdje na ovaj grešni planet, jer Ti si jedina osoba u cijelom svemiru koja je odlučila dragovoljno roditi se, postati djetetom i ući u povijest ljudskog roda. Ući u povijest na način da pokažeš kakvom ljubavlju nas ljubiš. Da pokažeš svojim primjerom, svojim životom, što je bezuvjetna ljubav. Da nam pokažeš, dragi Isuse, da samo bezuvjetnom ljubavlju se može pobijediti zlo. Pomozi nam Duhom Tvojim svetim, nama slabima, nama grešnima, koji se borimo svaki od nas i u suzama, i u neizvjesnostima, i nepoznavanju mnogo toga. Pomozi nam Duhom Tvojim svetim da imamo apsolutno povjerenje u Tebe, da znamo da je sve pod Tvojom kontrolom. Blagoslovi nas u tom smislu ovdje kako nas vidiš. Molimo Te za naše mile i drage, naročito molimo za one koji su obeshrabreni, koji su posustali na putu vjere. Molimo Te za sve iskrene duše, kako u ovome gradu, tako i širom svijeta. Blagoslovi ljude koji vode i ovaj grad i ovu državu. Podari im mudrosti. Molimo Te za one ljude evo, koji su pogođeni različitim elementarnim vremenskim nepogodama, požarima. Pomozi im Duhom Tvojim svetim da shvate nestabilnost i nesigurnost ovoga svijeta, da čeznu za Tvojim kraljestvom, a nama podari mudrosti, strpljenja, ljubavi, Duha Tvoga svetoga, da na najbolji mogući način možemo proslavljati Tvoje ime svojim životom i svime onim što jesmo. U ostatku dana čuva nas sa svojim anđelima, blagoslovi nas, sve oče molimo i zahvaljujemo Ti u imenu Isusovom. Amen.